kampanja organizirana je zbog toga što želimo iskazati podršku svim žrtvama seksualnog nasilja, ali isto tako i osvijestiti važnost da je iznimno bitno onemogućiti okrivljavanje žrtava, a zapravo time moramo razbijati tabue i mitove koji vladaju vezano u seksualno nasilje, a koji dodatno žrtve viktimiziraju i ugrožavaju. Što ne vjeruju sustavu, što imaju strah od osvete, što imaju strah od toga da im se neće vjerovati, što imaju strah od toga da neće naići na podršku društva i institucija koje ih trebaju štititi. Sve su to razlozi zašto smo mi danas u džinsu. I ja koristim ovu priliku da zahvalim organizatorima što daju izniman doprinos osvještavanju javnosti o ovom problemu i nadam se da ćemo surađivati i dalje. Evo, sad ću zamoliti predstavnice organizatora, a onda i moje kolegice saborske zastupnice da se obrate ukoliko je. Dobar dan, Maja Mamula, koordinatorica Ženske sobe. Ženske sobe je na poziv magazina Story se ponovo priključila kampanji Den of Day, globalna kampanja koja osvještava problematiku seksualnog nasilja i ukazuje na ključni problem, a to je okrivljavanje žrtava seksualnog nasilja. Seksualno nasilje je jedno od najtežih kaznenih djela koji se iznimno rijetko prijavljuje. Smatra se da nijedno prijavljeno silovanje dolazi 15 do 20 prijavljenih. Istovremeno svugdje oko nas, jedna od pet žena će tijekom života doživjeti silovanje ili pokušaj silovanja, jedna od petero djece će doživjeti do 18. godine neki od oblika seksualnog nasilja. Dakle, osobe, žrtve seksualnog nasilja su oko nas šute, većina šute. Kod djece se računa da je neka prosječna odgoda od 5 godina i više, pa čak i 16. Preko 90% odraslih žena koje su preživjele seksualno nasilje godinama se nikom neće povjeriti. Dakle, ne pričamo prije, pričam čak o tome da li će se usuditi nekom povjeriti. Jedan od ključnih razloga zašto šute je upravo okrivljavanje. Cijela kampanja Den of Day je krenula upravo kao reakcija na odluku Vrhovnog suda u Italiji da poništi presudu za silovanje s obrazloženjem da je silovana djevojka sama kriva i sama doprinjela silovanju jer je imala preuske traperice i da ne bi mogla biti silovana da nije sama pridonjela tome. Dakle, iznimno je važno da shvatimo da nikakva odgovornost i krivnja za preživljeno silovanje nije na žrtvama. Isključiva krivnja na počiniteljima. I ja se stvarno želim još jedanput zahvaliti časopisu Story, ali prije svega danas saborskim zastupnicima i zastupnicima, bez obzira na svoje političko opredjeljenje, koji su se svi zajedno priključili ove kampanje osvještavanja ove problematike. Hvala vam lijepa. Dobar dan svima, ja ću samo kratko ispred časopisa Story, ja sam Ana Miščević, Head of Story. Želim zahvaliti svim divnim damama, ženama koje svojom borbom iz dana u dan, ne samo noseći traperice, žele nama i našoj djeci bolje sutra. Hvala gospođi Glasovac i Maji Mamuli i Ženske sobi što su zajedno sa nama doprinijeli da barem jedna nova žena čuje da ima pravo prijaviti nekoga, da ima pravo reći ono što je se dogodilo i ovdje nećemo stati. Posebno hvala i mojim kolegama koji su danas evo odjenuli traperice u znak podrške i idemo svi zajedno dalje. Hvala vam svima. Kao predsjednica Odbora za ravnopravnost spolova želim istaknuti da je ovo nastavak započete suradnje od prošle godine gdje se saborske zastupnice i zastupnici pridružuju ovoj vrijednoj kampanji kako bi upozorile na nepovoljan položaj žrtava nasilja u kojem one često bivaju jednako tako okrivljene. Isto tako, imajući u vidu i prateći najnovije trendove, s obzirom na virtualizaciju naše stvarnosti, želim upozoriti da radikalno raste broj iskorištavanja djece za pornografiju preko 80% ove godine, s obzirom da je i žrtva na koju se danas podsjećamo imala tek nepunih 18 godina. Isto tako, svi oblici virtualnog nasilja i nasilja povezanog ili reproduciranog u novim medijima su u porastu, a na njih još uvijek ne postoji adekvatan društveni odgovor. Tako da, u tom smislu, uz nasilje koje je prisutno i u našoj stvarnosti, trebamo sve više pronalaziti adekvatan odgovor i na ono nasilje koje je prisutno i iskorištavanje u virtualnoj stvarnosti, a posebno imajući u vidu najnezaštićeniju skupinu, a to su djeca.